Jel da veslamo ili čekamo? Idemo svi naprijed. Idemo jako, jako, jako. Trebamo prekidati. Jako, jako, jako. Ok, stop, stop. Ovdje ako neko ispred važno pravo. Povucite se svi po 20 cm prema naprijed. Tamo nas lomi na najti. Sad daj da ga pokidam. Ajde jedan ispad. Makar to bio ja. Idemo svi naprijed, veslate jako, idemo svi naprijed, naprijed, naprijed. Ovo je suhlo. Ajmo se vratiti s jednom drugom. Ok, stop. Stop! A reci kako ti oči u ovom kanuna.